Pregled kola počinjemo dvoboje momčati iz donjeg dijela ljestvice. OVB Alfinans je u Martinovki ugostio posljednje plasirani Murter. Zagrepčani su odlično otvorili sezonu, ali u posljednjih nekoliko kola nižu slabe rezultate, ponajviše zbog brojnih problema s ozljedama. Murterani se također muče s manjkom igračkog kadra. To je glavni razlog što su nekoliko kola bili na začelju lige. Prvu opasnu situaciju kreirali su domaći. Penava iz kornera pronašao kapetana Vlatka Brnića koji snažnim udarcem trese vratnicu. Murterani uzvraćaju preko mladog Ante Mijata. Lijepo je prošao po desnoj strani i ubacio u sredinu gdje je na pravom mjestu bio Jurica Sorić. Ali uzalud su se gosti radovali. Suci su prije udarca pokazali da je Mijatu lopta pobjegla izvan terena. Jesu li bili u pravu, pogledajte u usporenoj snimci. Igralo se čvrsto, tvrdo, bez mnogo prigoda. Izdvojili smo udarac iskusnog Mate Čuljka. Stojkić je na pravom mjestu. Zatim je Gudelj Velaga povukao napad gostiju, ali brzo je izgubio loptu. Na njoj je natrčao Bakula i snažnim udarcem primorao Lukića na intervenciju. U 14. minuti Murterani izvode udarac iz kuta. Gudelj Velaga ostavlja loptu za Stipana Vedrića, koji preciznim udarcem vara nespremnog Dragana Lukića. I to je 0-1. Gosti su se potom sasvim povukli i čekali prigodu za brze kontranapade. Na vratima su imali pouzdanog Marina Stojkića. Hrvatski reprezentativac novu je obranu upisao nakon udarca Dejana Medena. Na drugoj strani zaprijetio je Radman, ali sasvim iskosa nije mogao sladati Lukića. Pritisak domaćih se nastavio. Gostujuća obrana povukla se u naručje svom vrataru, što je zamalo iskoristio Brnić. Nažalost domaćih, još jednom je pogodio okvir vrata. Bila je to posljednja prigoda u prvom dijelu, a nastavak su opet odlično otvorili domaći. U 22. minuti Stojkić je dvaput spasio goste. Sjajno je zaustavio udarac Penave, a zatim i pokušaj Šaguda, dok su obrambeni igrači Murtera uglavnom promatrali kombinaciju Zagrepčana. Gosti su se i dalje oslanjali na prekide. Mladi Mijat je bio zamalo neprecizan nakon ubacivanja sa strane. U sljedećoj akciji pogriješio je vratar OVB-a Lukić. Gudelj Velaga je presjekao njegovo dodavanje, odigrao za Mijata koji mu odmah vraća loptu, ali pred praznim vratima u posljednji trenutak domaće spašava Penava. Seriju udaraca iz daljine za OVB nastavio je Ivan Bašić, ali Stojkić je na pravom mjestu. Potom je nakon prodora pokušao Penava, ali vratar Murtera je bio jednostavno nepremostiva prepreka za domaće. Nije ga uspio svladati ni Meden, još jednim lukavim udarcem. Stojkić je nogom odbio loptu. I Murter je u nastavku imao svoje prigode, ali i Lukić se pokazao kao vrlo dobar vratar. Nogom je zaustavio pokušaj Dragana Radmana. Uporno su domaći tražili poravnanje, ali potpuno su zakazali u realizaciji. Nedostajalo im je koncentracije, to je zorno pokazao Čuljak u situaciji kad je bio sam pred Stojkićem, ali je okrenuo leđa vratima i ostavio loptu za Bašića. Ishod ove akcije bio identičan prethodnima, Stojkić je još jednom dobro postavljen. Raspoloženi Gudelj Velaga je pokušao povećati prednost gostiju. Lukić je opet na pravom mjestu. OVB je krenuo po sve ili ništa. Bašić je preuzeo ulogu igrača vratara pa se dodatno povećao pritisak na obranu gostiju. Brnić je još jednom pokazao da ima snažan udarac, ali ni ovaj put nije bio precizan. Kapetan OVB-a je nakon toga lijepo uposlio Matiju Catelu, ali Stojkić opet sjajno brani. Vratar gostiju je pitet igrača utakmice potvrđuje u posljednjoj minuti. Murterani su napravili 6 prekršaja, pa je Vlatko Brnić namjestio loptu na kazneni udarac s 10 metara. Međutim, ni četvrti put nije sladao sjajnog Marina Stojkića. Ostalo je još dovoljno vremena za još jednu prigodu domaćih. Penava je preciznim dodavanjem tražio usamljenog Catelu, ali Stojkić u posljednji trenutak nogom spašava svoja vrata i čuva vrijednu pobjedu gostiju.
Nije ni čudo da su Murterani glasno proslavili drugu pobjedu u sezoni. Domaći su s razlogom bili tužni, nakon utakmice u kojoj su propustili pregršt izglednih prigoda.